Dnevnu školu ministarstvo je planiralo uvesti krajem 2027. godine. Čini se to neće ići baš glatko. Neki gradovi neće stići do tog roka dograditi i izgraditi škole kako bi sve prešle u jednu smjeru. Najveći problem je Zagreb, a gradonačelnik Tomašević kaže kako je to najteže realizirati upravo u metropoli. I ova nova zagrebačka škola u koju ide 700 učenika mora u dogradnju kako bi prešla u jednu smjenu i uvela cjelodnevnu. Da, to je nova škola, mi trenutno imamo 26 prostorija, imamo 32 razredna odjela, tako da bi trebali još 6 prostorija minimalno dobiti da možemo preći u jednu smjenu. Nada se da će ove godine krenuti radovi. Plan ministarstva je uvesti cjelodnevnu školu u školskoj godini 2027. na 2028. Za to je potrebno opremiti, izgraditi, dograditi škole i dvorane. Zagreb to po svemu sudeći neće stići. Nije realno da će do 27. godine baš sve škole u Zagrebu biti u jednosmjenskoj nastavi, osnovne škole, zato što je najveći problem u gradu Zagrebu u odnosu na cijelu Hrvatsku. Pa pojašnjava i zašto. Zbog standarda državni i pedagoški ne možete graditi škole u zraku, u vis, nego morate u širinu dograđivati škole da bi one bile u jednoj smjeni, ne u dvije smjene. Za to morate imati zemljište, što nije lako rješavati imovinsko-pravne sporove i zato je to komplicirano. Kaže, riječ je o čak 50-ak objekata koje treba prilagoditi. Imovinsko-pravni odnosi muče i Split. Od 29 splitskih škola trenutačno je 21 dvosmjenska, 2 su 3 smjene. Aplicirali su za 10 škola. Ja očekujem da kad sve skupa se to stavi u funkciju, da bi mi mogli najveći dio zadovoljiti u najgoroj situaciji. Otprilike u 3 škole će nam ostati dvosmjenski rad. U Rijeci kažu kako je teško prognozirati precizne rokove, ali se nadaju da će uspjeti. U Osijeku se gradi jedna nova škola, 14 sportskih dvorana, a 5 škola se dograđuje. Očekuju da će stići. Ministar kaže kako za sada nisu planirane nikakve odgode uvođenja cjelodnevne škole, iako je evidentno da neki gradovi neće stići osigurati uvjete do kraja 2027. Ne vjerujem da će do 27. se to uspjeti napraviti što se tiče Zagreba i nekih drugih gradova, ali tamo gdje bude moguće, zašto ne? Znači, neće svi u isto vrijeme, nego ćete... Donećemo odluku to u tom trenutku, međutim ako najveći dio bude spreman, onda ćemo možda ići u tom smjeru. U eksperimentalnom programu za sada su 62 škole. Razmišljamo o tome da uvedemo još neke velike škole u čitav eksperimentalni program. Razmišljamo o nekih 5-6 velikih škola u velikim gradovima. I to od iduće školske godine.